Dobrodošli u 390. emisiju Školska liga. Od 2018. godine na čelu Hrvatskog karate saveza je Davor Cipek, koji zajedno sa svojim suradnicima i članovima ulaže mnogo vremena i truda u razvoj saveza, kako bi svojim članovima omogućio kvalitetne uvjete za treniranje i natjecanje. Kako je savez funkcionirao tijekom ove godine i u vrijeme pandemije koronavirusa, pogledajte u nastavku naše emisije. Pa evo ga u godini, dakle u ovoj 2020. u kojoj Hrvatski karate savez i Hrvatska karate obitelj slavi ponosnih 50 godina rada i djelovanja. Jako smo dobro započeli, međutim naravno obzirom na ovu pandemiju COVID-19 zaraze, godina je bila nepredvidiva, puna neizvjesnosti. Međutim, ukratko jedan podsjetnik, krenuli smo jako dobro. Tradicionalno u siječnju, krajem siječnja, organizirali smo licencni trenerski seminar za trenere. Po prvi puta od kada seminar održavamo za naše trenere i pomoćne trenere u Hrvatskom karate savezu, okupili smo na jednom mjestu 490 trenera koji su stekli licencu karate trenera za 2020. godinu. Iznimno sam sretan da smo na tom seminaru okupili stvarno jedna impozantna imena ljudi iz struke, magistru Mimi Vurdelju, nutricionisticu Hrvatskog olimpijskog odbora koja je sa nama podijelila svoje iskustvo, Juniora Lefevra, našeg bivšeg reprezentativca, bivšeg svjetskog i europskog prvaka, danas jednog od najboljih trenera koji je pred našim trenerima demonstrirao ono kako on danas radi sa svojim najuspješnijim natjecateljima. Zatim tu je bio gospodin Kolec, inače kondicioni trener ruske odbojkaške reprezentacije, koji je sa trenerima podijelio nešto od svog bogatog iskustva, i naravno sudačka komisija koja je podijelila sve ono oko pravila, te naš istaknuti mladi sportski psiholog Mate Tomazin. Nakon toga maksimalno smo se okrenuli nastavku pripremnog perioda za nastup na europskom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore koje je održano u veljači u Budimpešti, na prvenstvu koje je kupilo 51 europsku državu, 51 nacionalnu reprezentaciju sa više od 1100 sportašica i sportaša. Naša reprezentacija ostvarila je izniman uspjeh, osvojivši 6 odličja. Plan i program Hrvatske karate reprezentacije zbog pandemije koronavirusa nije odrađen u cijelosti, a mnogo turnira i natjecanja je otkazano. Stručni stožer paralelno seniorske reprezentacije radio sa našim najboljim seniorkama i seniorima, kompletno aranžman za odlazak na europsko seniorsko prvenstvo je bio gotov u 3. mjesecu u Baku, Azerbejdžanu. Nažalost, tada krajem veljače, pandemija COVID-19 zarada je zahvatila jedan veliki dio Europe i naravno i Hrvatsku. Desio se onaj prvi nesretni lockdown i reprezentacija nije otputovala. Nažalost, tu je Hrvatski karate savez prekinuo svoje redovne aktivnosti, ožujak, travanj, svibanj i tamo negdje do sredine lipnja. Međutim, kao savez se nismo uspavali, obzirom da savez u ovoj godini broji 180 članica sa približno 10.000 registriranih natjecatelja. Organizirali smo tijekom tog prvog lockdowna, tih mjeseci, online treninge za naše najmlađe članove. Organizirali smo i nagradnu igru kojom smo htjeli potaknuti naše najmlađe članove da u tim trenucima kada su kod kuće, osim one online nastave, budu spojeni, budu u kontaktu sa Hrvatskim karate savezom, da posjećuju web stranice i društvene mreže karate saveza, da šalju fotografije u kimonu, i svaki mjesec smo podijelili nekoliko nagrada. Ja se ovom prilikom kao predsjednik saveza zaista moram zahvaliti našim sponzorima koji su omogućili tu nagradnu igru tijekom online treninga, poduzeću KTC iz Križevaca, karate shopu sa sportskom opremom Maravaca i agenciji Unilen. U 6. mjesecu, kada je taj lockdown, hvala Bogu, ukinut, nažalost nismo mogli putovati, nije bilo međunarodnih natjecanja, u tom trenutku još nismo mogli održavati niti naša natjecanja, međutim vrlo aktivno i žustro smo krenuli sa okupljanjima nacionalne reprezentacije i u katama i u borbama, od onih mlađih uzrasnih kategorija do seniorskog. Od 15.6. pa evo sve do danas reprezentacija je ukupno se sastala i okupila 13 puta,
u našim centrima Rovinj, Zakate, Fužine, Daruvarske Toplice, Sveti Martin na Muri i jedne pripreme sa 120 kadeta, juniora i mlađih seniora smo održali u Sisku. Ja s ovom prilikom zaista moram zahvaliti i klubovima i tim mladim članovima koji su stvarno sa jednom velikom voljom se odazivali na sve aktivnosti Hrvatskog karate saveza u tom periodu, ali naravno stručnom stožeru, nacionalnih izbornika i trenera koji su dali jedan veliki obol kroz ta okupljanja i zapravo tu se vidlo koliko ljudima je u onom prvom lockdownu hvalio karate, okupljanja i sve ono što prati regularne aktivnosti saveza. Velike pohvale za uspješno organizirano prvenstvo Hrvatske za kadete, juniore i mlađe seniore u Rijeci stiglo je od Svjetske karate federacije. Obzirom na epidemiološke mjere i na postepeno, nažalost, pogoršavanje situacije nakon ljeta, definitivno smo uvidjeli da međunarodna natjecanja, dakle tu nam je bilo preostalo međunarodno natjecanje Croatia Open koje se inače tradicionalno održava u Rijeci i okuplja pa više od 2000 natjecatelja. Uvidjeli smo da to nažalost neće moći ići ove godine kao niti prvenstvo Balkana za kadete, juniore, mlađe seniore. Međutim, Rijeka se pokazala fantastična ponovo u suorganizaciji i tehničkoj izvedbi preostalih državnih natjecanja Hrvatskog karate saveza i zahvaljujući Riječkom karate savezu, Karate savezu Primorsko-goranske županije, ali i jednom velikoj podršci Riječkog sportskog saveza, Hrvatski karate savez je preostala tri državna natjecanja održao u Rijeci u njihovim sportskim objektima i de facto Hrvatski karate savez je ove godine uspio unatoč ovoj pandemiji održati sva nacionalna prvenstva u katama i u borbama od onih najmlađih do seniora, a evo toliko je to, toliko sam sretan, toliko je to dobro bilo organizirano da je čak i Svjetska karate federacija na svojim službenim web stranicama prenijela vijest da unatoč pandemiji Hrvatski karate savez vrlo uspješno odrađuje svoje aktivnosti. Predsjednik saveza gospodin Davor Cipek sudjelovao je nedavno na sjednici izvršnog odbora Svjetske karate federacije koja je održana videovezom. Na sastanku je odlučeno o nizu važnih tema koje se odnose na najvažnije aktivnosti Svjetske karate federacije u 2021. godini, a jedna od odluka je da će Hrvatski karate savez i Republika Hrvatska iduće godine biti domaćin u organizaciji 56. Europskog seniorskog prvenstva u karateu i parakarateu. Prvenstvo u karateu bit će jedno od najvažnijih i najvećih sportskih događaja u Republici Hrvatskoj u 2021. godini, koji će u Poreču u terminu od 19. do 23. srpnja okupiti nacionalne delegacije iz 52 europske države s više od 1200 akreditiranih osoba. Europska karate federacija na svojim kongresima velika natjecanja poput europskog prvenstva dodjeljuje nacionalnim savezima 3 do 4 godine unaprijed. 2017. godine Švedski karate savez je dobio organizaciju europskog seniorskog prvenstva 56. po redu u svibnju mjesecu 2021. godine. Međutim, unatoč ovoj pandemiji mislim da se, bez obzira što su Švedski savez, što su dosta dobro organizirani, nisu se baš najbolje snašli i u listopadu mjesecu su obavijestili izvršni odbor Europske karate federacije da nažalost ne mogu organizirati dobiveno prvenstvo. Europska karate federacija je na svojoj sjednici izvršnog odbora odlučila krenuti u realizaciju plana B, raspisala je natječaj za organizaciju tog prvenstva, dakle taj jedan kratak period od svega 6-7 mjeseci. Javilo se 16 kandidata, 16 zemalja, međutim sa ponosom ističem da je Hrvatski karate savez uspio pridobiti povjerenje i jednoglasnom odlukom izvršnog odbora dodijeljena nam je organizacija važnog 56. europskog seniorskog prvenstva koje bi iduće godine u Poreču u terminu od 19. do 23. svibnja treba okupiti 52 zemlje, 52 nacionalne delegacije, kremu seniorskog karatea, ali i kategorije para karatea, dakle sportaša sa invaliditetom. Neizmjerno sam sretan, to prvenstvo je ujedno i posljednji kvalifikacijski turnir Svjetske karate federacije u ovoj prvoj fazi za nastup na olimpijskim igrama u Tokiju. Dakle, možemo reći da će iduće godine Poreč, Hrvatska i naravno Hrvatski karate savez sa svim svojim partnerima kao organizator biti centar europske kreme seniorskog karatea.
Nakon što se sljedeće godine održi spomenuto Europsko prvenstvo u karateu, u planu je da se organizira Svjetski karate kamp i Svjetska liga mladih, na kojem je protekle godine sudjelovalo gotovo 5000 sudionika iz 90 država sa svih kontinenata. Svjetska karate federacija još nikada nije izdala toliki broj akreditacija za jedan događaj pod njihovim okriljem u povijesti. Riječ je o ukupnom broju sudionika od natjecatelja raznih dobnih kategorija, trenera, članova stručnog stožera, instruktora u karate sportu, nekadašnjih i sadašnjih velikih imena i šampiona karatea. Pa 6 godina vrlo uspješno Hrvatski karate savez je sa partner agencijom Uniline i uz pomoć Svjetske karate federacije organizirao trening kamp i svjetski kup u Umagu. Samo za podsjetnik, 2019. godine imali smo približno 5000 akreditiranih osoba, od kojih je 3200 bilo sportašica i sportaša iz 90 država i sa 5 kontinenata. Nažalost, nakon 6 godina grad Umag, obzirom na malu sportsku dvoranu i na neke druge kapacitete, postao nam je premalen za takav jedan event, za takav jedan sportski događaj kojim je nosio zapravo Svjetska karate federacija. Odlukom Svjetske karate federacije ta organizacija nam je povjerena u Poreču. Ove godine je to premjerno trebalo biti, dakle, 7. po redu u Hrvatskoj, 14. Svjetske karate federacije kamp. Napravili smo jedan novi koncept, napravili smo potpuno jednu novu ideju kako je taj kamp trebao u Poreću izgleda. Svi smo se tome veselili, međutim, evo, uslijed te pandemije, zbog nemogućnosti dolaska svih onih koji su zainteresirani i htjeli doći, taj kamp je nažalost odgođen. Odgođen za iduću godinu, dakle u 5. mjesecu Europsko seniorsko prvenstvo, da bi u krajem 6. i početkom 7. mjeseca Poreć ugostio trening kamp i svjetski kup, jedan i jedini Svjetske karate federacije. Ja se nadam da će stvarno ova pandemija popustiti i da će Hrvatski karate savez zajedno sa svojim partnerima i posebno sa gradom Porećom pokazati i Europskoj i Svjetskoj federaciji da ne samo da smo dobri domaćini, nego da smo i vrhunski organizatori ovakvih priredbi. Pustite mi da u ime Hrvatske karate obitelji, u ime Hrvatskog karate saveza, svih njegovih članova i u moje osobno ime vama, svim sportašicama i sportašima i sportskim djelatnicima, posebno onima koji prate školsku ligu, poželim čestit Božić, sve najbolje u novoj 2021. godini, sa nadom i vjerom da će ona biti puno bolja i da ćemo se čim prije vratiti onom normalnom načinu funkcioniranja u sportu i naravno onoj želji i cilju za osvajanjem rezultata. Sretno svima.